Jesi spremna? Spremna. Sigurno. Mama. Mama boš si, si ne Slušaj, me, Ja se osjećam sad kada sam ispred neke e, ambulante i čekam me pregled kod doktora i pitaš me jesam li spremna. Normalna stvar da sam spremna i da uopće nisam spremna. Jer kad prođe ona vrata, više nema povratka u normalno. Ali mogla si se spremiti? Nisam se s tobom mogla spremiti. Mogla si. S tobom Dala se sam ne mogu spremiti. Zadatak. Jer ovu emisiju si počela sa mnom snimati prije jednu tri mjeseca. Bezobrazno. I imala je neki totalno drugi naslov. Zvala se neko manifestiranje. Ma to je a druga se... epizoda, mama. Nećemo sad pričati o tome. To ćemo i dalje pa ne, snimiti. Sad ćemo snimati. Ajde, e, puštaj mozogom. trebamo poslati prije nešta krenemo. Mi, te, cvike. Šta će mi, ti te cvike. Mi se nikad Stavite. ne svađamo. Ma šta će ti? Ušta su škola. E, stavi to. Ajde, tri, četiri, sad. Param, pam, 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 pam. Meni inače brane pjevati u kući. Gospesinska pomozi. Dobro. Znači, Dragi slušatelji, dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Big podcasta. Danas imamo jako iznimno posebnu gošću, najposebniju gošću do sad. E, draga kraljica Majka koja je rodila troje djece, mene, srednju i još dvije moje sestre. Inače, po struci profesor matematike i fizike od nedavno umirovljeni. Po struci umirovljenica. Po struci umirovljenica i veliki strastveni ljubitelj od vrta do plivanja, do čitanja, do putovanja. Do, kad pleše sa onim kukovima, kad ovako malo zapleše. Are you talking about me? A engleski nećemo ni spominjati. <laughs> znači, e, ruski je puno bolje od engleskog. E, ne, stvarno znam pričati engleski, znam talijanski, svašta nešto. Ljubitelj, naravno, pašte. E, moja draga kraljica majke, dan pljesak za kraljicu majku. Yes! <laughs> Dobro, dobar dan svima i gledateljima i slušateljima. Majka inače e, obožava slušati podcaste, tako da ovo će nije biti veliki hit. E, biti u jednom od podcasta zapravo prvi put o svom životu. Bila do sada u YouTube videima, vidjeli ste, gledate je i priko mog Instagrama i e, svi je jako volite pa sam odlučila amater dovesti u podcast da sudjeluje u e, epizodiju epizodi u kojoj ćemo pričati o stvarima koje mene mater naučila i koju sam ja naučila. S tim da uh, ako sam stavila u prvi dio ovog videa kao se materija i svađamo, to je zato što moja majka nije pripremljena za ovaj video i ona će sad, uh, ko pravi profesor, uh, čisto onako... Uh, kao se to kaže? Iz glave. Iz glave. Za razliku od nekih šta iz nekih drugih položaja. Ja sam, ja se bar malo raspišem, ono ćemo ću pričati, tako da znam popratiti sve, ali ti, brate, ti si vaš spontana. Ti, draga Barbara, puno radiš. Ja ne radim ništa ja imam svo vrijeme ja, ne radim, ovog puno malo. ja radim minimalno koliko no, dobro triba. mene to je danas majko mi reci malo o meni kako si ti mene doživjela ko svoje drugo najbolje dite od svih srednje dice koje si kad imala inače ima starije mlađe a ja sam jedno srednje čemu sam te naučila evo ovako kad si ti meni rekla da ćemo o ovome pričati rekla si kako je roditeljstvo s tobom utjecalo na mene? Mm -hmm. Pa da bi uopće mogla spomenuti kako je to utjecalo, da ne bi bilo ono uopćeno. Ti si mi donijela novu ljubav u životu. Ma to znamo. Ti si, e, si, si jedna strastvena gdje te čovjek može teško pratiti. Ti si mi priuštila tri godine nespavanja, prve tri godine i takve stvari. Umjesto toga ja se moram vezati općenito na roditeljstvo. Tako je, u 30 je, godina roditeljstva, to, to dugo traje. da i, i e, skoro 40 godina roditeljstva. A dobro, mene? A tebe samo znači, 30. E pa pričamo isključivo meni znači ne pričamo o mlađoj Ali ti majko. si dobila e, mamu uh -huh. koja je već bila roditelj sedam godina uh -huh. i tih sedam godina sa prvim djetetom e, sam napravila sve one greške koje treba napraviti prvi roditelj, a to je da pokaže sebi i cijelom svijetu oko sebe kako je to on idealan roditelj mm. znači ja sam bila Dokazala idealan si. roditelj Jelene i Jelena nije mogla pokazati svoju osobnost, Jelena nije mogla ništa, ja se ničemu nisam prilagođavala A, dragom put, sam nego se sam je drilala, drilala, drilala i onda je Jelena pokušavala to izbjeć tih prvih sedam godina života nije uspjela izbjeć i onda je izgovorila slavnu rečenicu ja hoću sestru Skini mi se zgrbače. Točno. Ja nisam razumjela o čemu se radi, jer sam ja jedinica. I onda se dogodila sestra, ona je toliko želila tu sestru, da se sestra dogodila. I onda se jedno malo biće stvorilo u meni i to malo biće me je počelo drilat. Mm, vrati karma, bitches! Sve se vraća, sve se plaća. I sad moje drugo dijete će imati za par mjeseci, 30 godina, a drila me 30 godina i 9 mjeseci. Je, brate, je. I ponosna sam na to. Je, I još je, uz to, odlučila ne rodit se nakon devet mjeseci, nego je još sedamnaest dana produžila. Mm, a I, u tih, I u tih sedamnaest dana se dva puta okretala, hoće li izaći na glavu ili na zadak ili će nešto na A majko, ode pričamo o tome što sam te naučila. Pa nako... to izdresirala si me. Pa dobro, I sada se rodila. I sada si se pa ti evo, je problem s roditeljima kad krenu od kulina bana, od prije eh, a ne, svih. da daću ti instant. Oćeš instant juhu ili da ti skuvanju. Pa ne, pa eh, ne, ne, ne e, da dakle, ljudi nemoj priče me prekidat za laku zaboravit ću šta imam reći zaboravit ću jer se nisam pripremila <laughs> ajde e i kad si se Što ti se rodila, si rodila ti si dobila mamu koja više niti je imala snage, ni energije, niti i i ja sam se počela prilagođavati tebi. Bravo, to je zove svjesno roditeljstvo. Svjesno roditeljstvo. Mm -hmm. I to svjesno roditeljstvo, niko se nije bavio nekim posebnim odgojem tebe, ti si imala svoju nevjerojatno jako energiju mm -hmm. kad si se rodila, najprije si spavala maksimalno 20 minuta, niko s tobom nije trenirao, prohodala si sa 10 mjeseci, skinila si pelene kad si sama odlučila da treba skiniti pelene jer te niko nije učio, hranila si se tako kako se hranila i mi smo se prilagodili tebi, a specijalno ja koja sam s tobom provela. 5 godina kod kuće. Znači, ja sam tebe uh, zapravo u ovom prvom dijelu života naučila se malo opustiš. Da opustim. Na ono, no, chill out. Ja se uopće ne mogu sjetiti od nelade lade prije Barbare. <laughs> prije Barbare <laughs> je to bilo nešto... Ok, znači ja sam tebe malo opustila. A, Dobro, a ti si... Bila opuštena. Ja sam bila opuštena, ne možeš kraj mene drugačije, <laughs> <laughs> nego opuštena. E, ja bi rekla na prvom popisu, s obzirom da sam pripremljena za ovaj podcast, um. na prvoj stvari, na ovom popisu stvari koje se ti mene naučila, osim svega u životu, mater. E, prvo, Saša, bi rekla je da ona uzrećica pamet u glavu. Tako je pamet u glavu i Barbara, pazi se, jer kad bilo da ideš van kad doslovno uh, ili na piće ili na ekskurziju, ili na nešto dugo trenut, kratko trenutka sam bila doslovno dite do sad 30 godina, meni mater kad nešto radim, pamet u glavu i onda ja znam ono u, u, u nekom kutku svog mozga ono, ajde Barbara, budi onako odrasla odgovorna osoba i siti se bil mater bila zadoljna su što napraviš, bil, bil, Sunce, bil... Sunce, <laughs> Ma šta? <laughs> Uglavnom, malo porazmislim i malo sam zbog toga odgovornija s obzirom da sam, kao je mater po, na početku rekla, stvarno malo slobodnjak i opuštena sam i ne razmišljam nužno o svojim šta uzrokuju moja akcija, odnosno konačna reakcija koja se može dogoditi ne samo meni nego i ljudima oko mene, tako da definitivno taj mali komentar pamet u glavu mi se zdribla onako duboko u mozak i, i to mi daje tu neku dozu odgovornosti koja mi je super potrebna u životu. To je bilo ono doba kad si već krenula u školu, do je, je, smo je. se ohoho da, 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 da. U školu... promijenili. Da, u školi u da, da. barbari je bilo najnormalnije, ja sam vozila u školu, vozila sam troje djece. Pa kad si radila u istoj školi, nije da si dezertvovala, i tako. Uglavnom dolazila bi manje više bez torbe, vraćala bi se bez jakete, e, o domaćem radu nećemo uopće pričati, imala je divnu učiteljicu, pokojnu Anku, koja je, A, koje, koja je imala i tekako ovaj, razumijevanja i strpljenja za, za ne, Ja sam imala ono što bi se danas nazvalo ADHD, kad ne možeš dogostiti u stolici, moraš se digniti nešto raditi, Onda sam ja upravo ono osnovne kad bi ona mene sila kao ono, čekaj sad trebaš 5 minuti odjednostiti jer nije bilo kod današnje vrijeme, danas dica na prilagod bi ono pola sata pa pola sata pauze, pa pola sata onda idu doma, ono, to nije tako da je izla prvi tjedan osnovna škole. Da, vama, uvijek onaj ko priča, njegove generacije je bilo najteže Normalno u školi. najteže, mislim, mi smo, <laughs> <laughs> nije da smo ko vi hodali sto kilometri po mečavi do škole, ali je bilo poprilično teško. Onda bi se ja digla, pa šetala krugove oko raza, pa bi me učiteljica pitala Barbara je za dobro ono što je bilo, pa bi se digla kod druge prijateljice na zada, pa bi njoj i plela pletenicu, onda bi me učiteljica pitala, Barbara, i zdrava, a to što je mater spomenula u vezi e, torbe, to se stano desilo, znači koliko je, cijelih osam godina ili samo na početku? Pa ja osmu godinu više nisam vodila računa. Doslovno svaki Boži dan, od koliko dana sam bila u školi, bi ja izašla van kuće bez borše. <laughs> I normalna stvar, kad bi ja bila u velikoj gužvi, žurila na neke sjednice, raspored bi mi bio čudan, vodila bi svu djecu sa sobom i normalna stvar, ne bi prekontrolirala jesu li četiri torbe, znači moja i od Djece, jesu li u autu? I, a kamo li ovdje mi živimo u... Nekad smo imali veliku gužvu prometnu i išli bi naš četiri sa jednom Vespom. Mm. To je bilo ovako... Veselo. Veselo. Vesa. Veselo. E. <laughs> Tako da je Barbara bila... Um, Dijete koja me naučila velikoj, velikoj toleranciji. Bez pameti. <laughs> Mene moja majka naučila uh, manifestiranju, odnosno od, pa rekla bi, ne bi rekla super mlade uh, mladog doba, ali stvarno uh, ona je bila dosta napredna što tiče zajednice u kojoj se nalazimo. Uh, mi nikad nismo bili onako ortodoksni vjernici da idemo u crkvu i to, nego smo više bili ka slobodnog duha, ka vjeruju šta očeš, mater je nama dala sakramente čisto da ih imamo u slučaju ako se ikad u budućnosti poželimo oženiti u crkvi i tako neke stvari, ali kad nismo bili onako super strogi što toga tiče i uvijek smo više naginjali istočnoj e, vjeri ka e, bilo šta, znači od budizma, hinduizma, znači zanimali smo se za sve, ali nismo prakticirali neku vjeru. Um, tako da to manifestiranje mi je bilo uh, super zanimljivo u vrijeme kad je to bilo čiribu, riba kad je bilo, ma, če, kakva energija, o čemu ti pričaš, kakav svemir, ono, gore je bog, gore, kakav, šta, šta svemir. Tako da uh, od male, šta možda prije rekla bi, čak već prije 15 godina se ti meni počela pričat o manifestiranju, kako možeš sam stvoriti svoju stvarnost, kako percepcija, sve znači kako ti vidiš situaciju i ne znam jesam li se ja rodila sa uh, tim pozitivnim stavom prema svemu ili si me ti naučila da... Nisam te naučila. <laughs> Nisi me ti naučila. Dobro, ok, uglavnom ja sam se rodila da gledam pozitivne stvari prema svemu, ali mislim da je tu definitivno mater odradila uh, svoj dio gdje je uh, predstavila me manifestiranju, što ja koristim danas, ne danas, nego zadnjih deset godina svakodnevno u životu. I to mi je onako jedna od highlightova stvari koje sam me naučila. U ovom životnom periodu. Ovom ja bi životom. se prvo vratila na to što si komentirala vezano za vjeru. E, mi stvarno nismo praktični vjernici, ali živimo strogo pod deset božjih zapovjedi. Uh -huh. Niti jedna nije prekršena. Uh -huh. I to nam je jako važno. I ono ne poželi drugome mm -hmm. tako je, mislim sve te stvari su vrlo vrlo stroge a kad se preučavaju vjerske i, i ovaj, sve te knjige onda se vidi da u stvari sve vjere ove pozitivne vjere imaju potpuno jednaku podlogu i da, da samo su pisane u nekim drugim vremenima i zato ne bi se složila nismo vjerski odgojeni, jesmo ali ako Ali ne baš da, prakticiram, ali sad ne da idemo prakticiramo, u crkvu, katoličku da, vjeru niti iti jednu, drugu, e, niti jednu crku, drugu, da. ne prakticiramo, ali obilazimo, studiramo i kad smo istražujemo. istražujemo i tako da to to je to a što se tiče e, tvog manifestiranja ti si jednostavno bila podatna za to ti si imala jednu ogromnu paletu ponude šta ćeš ovaj, prihvatiti od onoga što ti je u kući bilo ponuđeno uh -huh. a ti si izabrala ne samo manifestiranje nego i savršeno radiš kolače i imaš čitaš knjige svih tipova i tako za, za razliku na primjer od Jelene koja je od dobro nema smisla da sada uspoređujemo sa drugim sestrama <laughs> da ne bi bila ali dobro da tako je, ali, smo ali, ali one su odabrale neke drugačije stvari jel tako da ovaj e, da je to bila prilagodba kod tebe e, ti si sama uzela ono što ti je duši najviše prijalo da sasvim je mala sam da sam mogla uzeti Šta mi najviše prija i o tome smo materija pričala prije što smo počela snimati ovu epizodu, a to je da sam nju pitala jesi ti mene, jesam zbog tebe ja zavolila čitanje, jesi ti mene naučila čitanje i to. Ona je meni čitala recimo Harry Pottera i ja sam zavolila Harry Pottera, ali sam so tako čitala i Vedrani, okej okay, nije Jeleni jer Jelena tad bila već masu starija, ona je 7 godina starija od mene, uh, skoro 9 od Vedrane uh, i... E, doslovno dođe do toga da je mater izložila i kuhanje i čitanje i vrtlarstvo i e, brdo različitih stvari je izložila sve tri svoje čere ali samo neke stvari su se primile, primile. znači kako Tako kome je? to je to kako kome e, čekaj znači... ček, samo dobro. Dobro? Dobro je. da čujem jesi malo daleko samo se približi i snizi dole tá então... bom Ovaj, kad, se, eh, kad si se ti rodila ti si ne samo donijela dobrobit svima nama u kući i da se eh, pretvorimo u, u još kvalitetnije ljude nego si puno pomogle jelen jer onda smo mi bili opušteniji prema starijem djetetu nema na čemu sestro a, a ono koliko smo se opustili sa trećim djetetom to ne bi voljela spominjati <laughs> <neslaći. laughs> to ono kako smo, smo imali ludu sreću, ludu sreću da je sve ispalo super ali sa svakim sljedećim se sve opušteni. i e, opušteni, te, ono... opušteni to ja sad, mislim, dobra stvar. Da, sad nam u krugu, jednom, u krugu prijatelja su nam dvi prijateljice imaju petu trudnoću, je li tako? Da, točno. E, I obe su trenutno trudne sa petim djetetom i s, s, samo mi komentiramo kao ono, ajme, kad je bila prva trudnoća, bila, kad je bila druga, bila je, me super, kad je bila treća, a, baš mi je drago, četvrta je bilo ono, pa, ajde, a, super. Je super. A peta, a peta nije već ono... Kako imaš <laughs> kao tako da ovaj, svakim si definitivno opušteniji i sve više je, je, prihvaćaš je, da, je, da je to neki kako recimo je, je. To je, standard to je super. Meni je osobno kod tebe najteže pao tvoj pubertet. Ti si jednom I meni isto. <laughs> ti si jednog dana, sa sedamnaest godina odlučila se naljutiti na mene definitivno. Da. I onda je tri godine nije razgovarala. Majka i ja, ne bi li sedamnaest, reka bi sa petnaest. Ne, ne, ne. Sa petnaest je još bilo okay. Mama, mama, ja se sjećam, bio je prvi srednje. Petnaest je bilo prvi srednje. I od prvog srednje do skoro većina srednje škole, nas dvije nismo imale dobar odnos. Očajan odnos majinale. Očajan odnos. Prestrašen. Ali odmah nakon uh, faksa, na, to nakon, jest, srednje škole, nakon srednje škole činjim, smo faks, ušli kroz smo široka vrata ušli u povezanost ajme, spasila sam se <laughs> Izdržala a, sam. a inače nisam plačljiv tip da bi mogla plakat ali kad bi se ja vidila uh, Barbaru kako ulazi u kuću i kako ne razgovara dobro što nije razgovarala sa mnom nisak i nije razgovarala samo je bila dobra prema ocu ono, ej papiću, di si? S oh, sam uvijek bila dobra. Uvijek dobra. Kad on je tu ništa A papi je terenski, e, eh, on je terenski. On Dolazi, je amo tjedrito jedri ono to, Vesele stvari. E, vesele stvari. A ja sam tako, ja sam ovaj kopala po kamenju da, da, da. U, u vašim mozgovima i, i e, to je meni bilo jedno strašno razdoblje tu sam Vjerujte. bila i plačljiva i, i tu sam bila baš loše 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 e, međutim hvala dragom bogu odjedanput osvane jedan dan i to završi kao što je počelo iznenada, kod tajfun tako se smirilo iznenada i ušli smo u bonacu. Ovo je super poruka i za sve matere koje slušaju trenutno prolaze kroz istu stvar ili će proći zato što im sad djeca ulaze u pubertet. Niko to ne zna kako izgleda dok ne uđe u to. Da. Znači nisi se ni sa jeleno ni sa vedrano napatila u pubertezo ko smenom. E. Ne blizu. Ne blizu. Ne, jaz sem baš bila izjemno zlobna, Explo... zato ne, nisi bila zlobna. Z... Ti si bila zlobna. Vedno je bila Asum. eksplozivna. Eksplo... Temperament. To je bila eksplozija svega. Mm -hmm, je, eh, je. Nije je. bilo glaj, ni meni nije bilo lako da se je, razumijemo. Je, ja vjerujem da ti je bilo e, teško. Jer su hormoni tu ludovali. Uhu, ali ovaj, nećemo sad niti spominjati što sam ti sve priuštila. To može za neku drugu epizodu. Ma nije to ništa u konačnici strašno. Ništa od pa toga nije, strašno, nije bilo ali, ali, ni loše. ali isto tako Samo sam... ja nisam... Bila sam možda prestara za razumijeti sve to. Da. Da. Eto. To Skoliko je... ste 39? 38, Bila sam mlada i zelena, imala 308 godina. 308 godina, da. A dobro, to nije ni toliko staro. Ovaj, um, definitivno sam ja bila ta koja te učila novim stvarima u smislu što je starija sestra Elena uvijek bila mirnija verzija, ona nikad je, nije, je, nije, izlazila, izlazila nikad se nije šminkala, nikad nije popila niti kolu, znači ništa gazirano u životu a nije radensko, alkohol. mineralno mineralno, nijekol. a kamoli alkohol, znači e. ništa od toga e, dobro, niko u životu nisam pušta tako da sa tim se nije bar tribala a <laughs> Mater kaže šteta jer ona neka zna zapaliti jednu ujutro. skavu zapaliti jednu. No, to nije niti pa, pušač. Pa u... to su gušti. Ali, ali, uglavnom ona žali što nije jedno dite ne puši. Nebitno to je iznimno loša želja za imat. Ma, pazi, sve je zdravo. Samo je doza nezdrava. Da, da. E, to, to, se slaže. To izmisle sla... ne. neke uh, fine cigarete koje ne smrde super, ali dotad ne. ne. Uh, uglavnom, uh, definitivno sam ja bila ta koja je probijala led sa so svim stvarima šta je jelena trebala napravi za mene a nije e, dobro jelena je probila ono rano roditeljstvo je realno ali to... nije probila pubertet. ne ne, ne jelene je je što se je, tiče jelena. toga ali onda kad je završio to, to ružno razdoblje crno razdoblje mm -hmm. kad je završilo i kad je ušla svjetlost u naše živote mm -hmm onda si ti postala učiteljica a ja sam postala džak. sjedi i slušaj sjedi i slušaj mm -hmm. i to je bilo i to je dan danas jedno razdoblje u kojem ja uživam beskrajno mm -hmm. od počevši od ekologije o osvještavanju o hrani o, o dugim razgovorima, dobro nisto ni dugi razgovori, to su vrlo kratki jer tva koncentracija je Nažalost. upitna, upitna. Uvijek ali... je pitanje, jel ona mene backala kod i te e, na glavu, pa sam ja masu potresa dobila zato što imam toliko i kratki e, osjećaj fokus, ali ona je rekla stvarno da nije i da je pazila. <laughs> ali dobro, vjerovat ćemo i narićer, ne možemo drugačije. <laughs> Pazila. ti trebaš vidjeti kolika je tebi bila koncentracija dok si meni bila u drobu. Ti si imala svoje filmove i na te tvoje filmove niko živ nije mogao utjecati. Da, da. E, tako da je to za Čeća stalno jedan te isti problem. Da, nismo spomenuli tvoju i fazu, tu se vidi šta je sa tom koncentracijom, ali... Ja bi toliko dijagnostike imala da sam sad otišla u školu, gdje je sad opće prihvaćeno imati onako sto različitih diagnoza. Imala bi sto posto onog, kao se zove, pomoćnog učitelja, da, je, asistenta u nastavu. Asistenta ti želiš ispričati o i fazi, Pa to mi je drago, zato jer postoje roditelji drago. koji... Mislim, drago ispričati, drago Aha. ispričati ali je bilo veliko iznenađenje. Barbara je naučila držati olovku sa jednu, možda dvije, dvije i Vrlo spretno je radila s olovkom. I onda je uzela jedan veliki papir na kvadratiće. Uzela je olovku. U svaki kvadratić je nacrtala kružić i dok je to crtala, govorila je i onda pređe u novi red. I onda tišina prelazi u novi red. I Mama, tako 360 kružića. Mm. Ja sam bila van sebe. Isti tren sam s, to, s tim otišla kod rodice Marize koja je psiholog i rekla Mare šta je ovo? A kaže Mare, slušaj, znamo sigurno da nema epilepsiju. Jer tako smo prije, nego što su izmislili sve ove ovaj, instrumente, tako smo ispitivali epilepsiju tamo ne, negdje na 50. krugu, jedno dito uvati napada i makne što I onda je krenulo čitanje, Barbara je rano počela čitati, voljela je uvijek slušati i dok bi ona gledala te slikovnice, dok bi ja nje čitala, ona bi čila i... I tako smo prošli cijeli vrtić. Odveli Zrce. smo te na testiranje i pokazali se stvarno svako testiranje da si normalna mm -hmm. osoba. I onda smo ovaj, rekli Mariza je baš rekla, to će jednog dana ona počet kontrolirati. Znači, doživotno neće izaći iz I faze, ali će znat kontrolirati. I sad kad ona dođe Barbara Solikogo i na nešto kod nas radit. Ne govori ni. Pa malo, rijetko ti kad pobjegne naglas, ali ja te čujem kako radiš to iznutra. U glave, govorim. E, samo u glavi, glavi. Ali povremeno samo malo bilo... ti popusti neka brtva. I samo bi još napomenula, bilo je smiješno, jedan dan ulazi njak od vas u razred, dugi, drugi, treći razred, pišu oni kontrolni <laughs> i cijeli razred govori I Jananka <laughs> sama svima. Oni su mislili da ako govore i da će bolje misliti. Kako da svi imamo ljudi moji. Svi su te imitirali. Meni je samo bilo čudno kad sam ušla u prvi osnovne, kako je meni bilo normalno tako pisati i govoriti i to. E, kako su drugi rekli, ali Barbara, kad to nije normalno što radiš. Ali nakon nekog vrimena su se svi onako prilagodili i ja, i ja sam naravno uspjela se prilagoditi taj, taj glas prebaciti unutra. Da, ali to je već bila gimnazija. Ono ljeto nije, je bilo pa, udarnički ma između nije. osmog osnovne. Ma nije, i, nije. Ma u osnovnoj školi sam ja to već malo pa onako počela, primirala, počela, primirala. Ali smo odlučili ući u gimnaziju bez i. Pa Normalno, pa mamo i više razrede u osnovnoj školi nisam govorila i. Yes. Većinom. Nisam? Yes. Ma nisam. Dobro, ne e. toliko, ali jesi Rekla bi da si me dosta naučila ne samo ti, nego i pape na putovanjima o drugim kulturama, odnosno da se osvijestim da ne postoji samo Hrvatske i naši običaj, nego da postoji brdo različitih zemalja, brdo različitih kontinenta i brdo različitih od religija do običaja, do kultura, do nekih standarda, di kad dođeš u drugu zemlju, kao sasvim je normalno ova stvara, tebi je ono to prečudno. Tako da e, to mi je onako super, super Saša si nas naučila, što se nas stvarno od malih nogu pelena vodala po putovanjima i to nam je postao neki standard i to sve tri definitivno imamo e, do, u DNA zapisano da moramo otići bar jedan put godišnje na putovanje, to mi je stvarno super. A druga stvar je to što sam već spomenula, kuhanje, ljubav prema kuhanju. Ja sam stvarno super mlada počela kuhati. Je, tako? jako mlada. Znači, napravila bi, ne znam... Bila si zdan... zainteresirana, e, volila si to. Volila sam, ne, ne znam, počela sa jaje oko, pa onda bez zezaj manistra na, na pome i onda su išle malo složenija jela, ali definitivno sam volila eksperimentirati i e, igrati se sa hranom i receptima a e, tu se onda normalno spaja ta ljubav prema mediteranskoj kužini prema e, nismo mi standardno hrvatska familija di sedam puta dnevno sede se meso ili riba ne, ne, nikada. mi baš jedemo onako minimalno rekla bih onako dva puta tjedno e, pojedemo meso i ribu a ostalo je uglavnom e, riža manistra povrće znači naglasak je na tome tako da definitivno ta ljubav prema toj vrsti hrane je došla od tebe, odnosno ono, normalno, kakvom hranu odrastaš, tako on želiš jesti u budućnosti. A s obzirom da ja u našem kućanstvu kod Gašića i mene kuvan, on je prisiljen je tvoju hranu. Dobro, ali, ali ti si razvila svoj stil koji je za mene izvrstan. I uz to poštuješ Gašu i spremaš mu sve ono što Do, on, on voli mesno. mu meso i to, i to, ali opet... Sa ribom si utanko, to mi nije drago. Voljela bi da malo bolje Nisam naučiš raditi. E, tebi smeta u stvari miris ribe. Pa nisam baš odiš, oduševljena, mm. ne smeta mi stvarno ništa vezano za meso, znači mogu uzeti komad mesa i napraviti, ga nisam oduševljena što ga radim. Ali ovaj, s ribom nekako. Znaš, kad, kad, kad vidiš komad mesa, ne povežeš što e, sa, sa životinjom. životinjom. A kad vidiš ribu, kad vidiš, ribu, ribu vidiš riba. i oči, i, i zube sve, i sve, sve i, je, i puno je, prijeti je, u glavi. Ono, ova, je, to je istina. Tako da zbog toga mi je to malo, ali ne znam, file od ribe, to isto super način na koji današnji meso i dalje jedu meso zato što ne mogu uopće da, da. spojiti da, da, komad mesa sa živim bićem. E, e. E. Tako da da, uglavnom, um, jel imaš još šta majko dodat za kraj Može šta sam na tebe naučila ili šta? Ti mene nisi uspjela naučiti. E, šta ja tebe nisam uspjela naučiti? Kad si roditelj, imaš krajnje ograničeno vrijeme za učiti djecu. Mm -hmm. I to vrijeme odjedan put nestane. Ko, ko onaj dim iz Aladinove svjetiljke mm -hmm. odjedan put nestane. Puf! I puf! Prošlo vrijeme, više ne možeš ništa učiti. Možeš eventualno nešto komentirati, ali to je sve. Tako da ja kao roditelj sam presretna kakvu djecu imam ali sam silno nesretna što vam nisam otvorila još neke obzore onda kad sam mogla otvarate ih vi sada sami sebi uh -huh. ali žao mi je da ja nisam u vašim očima vidjela onu iskru kad ste prvi put otkrivali neke stvari uh -huh. i onaj osmijeh na licu kad skužnete da je to to Generalno je. to šeći. generalno želiš znači, To, samo neka stvar, samo bi, nego samo taj samo rekla, ako ovo sluša neki roditelj, tom roditelju nemojte gubiti vrijeme. Mm -hmm. ako, ako i možete, bolje da danas odradite nešto, da pokažete cvijet u prirodi, da obrate pažnju na cvrku ptice često bi pitala svoje džake ili gledate u noćno nebo mm -hmm. i e, generacije i generacije učenika bi odgovorili da ne gledaju u noćno nebo to su sve neke stvari koje roditelj treba mm -hmm. otkriti djetetu ili neko od bliže familje baka djed ne znam ja već E, <laughs> tetka Vevka. <laughs> tetka Vevka ili Tibi Tibi, the best tetka Barbara. <laughs> Tako, to, to su neke stvari koje izlaze iz kuće. Ne mora um, svaki put se to pogledati na google kako izgleda. Može, mogu se stvari... Da, ili prirati, sa filterima onima. Ili sa filterima. Otići, ne znam, u, mi u noćnom moru vidimo te, uh, kako se zove? Ne, planktone. Planktone i to... Kako svijetle, pa pokaza to djetetu, je to stvarno tu postoje i tako ima male sitnice. Male sitnice, recimo neki dan smo bili u Zagrebu i bila mi je starija sestra sa Ničakinjom i one su na večer išle u potragu za ježevima. da i po noći su uzele svjetiljku i tražile ježave, mislim to je stvarno stvar kupantišanako za je. života. Im. pa i mi smo tražili one svete Ivan Svitnjak, mm -hmm, tako? je tako Kresnice, bi tražili i onda bi malo osvjetlili s nekom mm -hmm. laganom lampadinom da vide da ispod toga stoji mala leptirica, da, eli, tako, da, da je im samo guzica svjetli i tražili smo svrčke kad bi bili prazni mm -hmm. i sve te stvari to je nešto što poneseš u djeti djetinstvu, da. onaj miris svježe pečenog kruha koje smo mjesili zajedno sa rukama da, da. i lijepili se i da. tako. Ili recimo neka stvar ne znam ću više ikad više doživjeti na se da ću na nekom putovanju, eh, kad smo kodica išli eh, na džitu i vidjeli bi mliječnu stazu. Da, cijelo. zato šta no, kad nema svjetlostnog... Da, nema, nema zagađenja, odeš doslovno usred u srid mora, nema da. oko tebe gradova i da. ti vidiš mliječnu stazu. Koliko vas je vidjelo mliječnu stazu, Znači, ono, ja ne znam pet ljudi da je vidjelo. Mislim, ona je često tu nama iznad glave, ali mislim, stalno nam je iznad stalno nam i <laughs> po danu i po noći gluposti <laughs> govori, ali se da vidjeti i, i međutim e, čovjek ne digne glavu gore. E, to je problem. to, e, je, to je problem, problem kao što ne zabijemo glavu dole, mm -hmm. jer nešto među zemljom tražit. kako... Uglavnom smo no. nekom među prostoru. da. Tako da, eto, ekipa, dobili ste poruku od Crne, e, kako je ja zovem moje majke, kraljice majke, ja je zovem Crna, nemojte pitati zašto. E, to bi bilo... Crna <laughs> duši. To bi bilo sve za ovu ovaj epizodu podcasta, nadam se vam se svidjela. Majka će definitivno doći u još par epizoda. Gostovat, ne znam, hoće li to biti u ovoj sezoni, nadam se da hoće. Ja se pripremi drugi put. Ma, ništa ti ne vjerujem. Ova sezona, za sve koje zanima, će se sastati od 20 epizoda, izlazi svaki utorak nova epizoda, tako da se vidimo u sljedeći utorak ekipa. Ljubim vas!